Na prezentaciji u zagrebačkom hotelu Westin predstavljen je novi Opel Adut III iz zajedničke suradnje Lani Opelom proširene grupacije PSA. Kompaktni MPV s kliznim vratima dužine 440 cm, koji se u rastegnutoj verziji od 475 cm već gura u srednju klasu, pokazao je kako je francusko-njemački brak pun pogodak. Novi kombo će biti dostupan kao vozilo za putnike, dakle sa dva reda sjedala, znači pet sjedala, odnosno sa sedam sjedala. Isto tako bit će dostupno kao vozilo za gospodarske namjene, dakle samo prednja klupa i veliki prtljažnik, a isto tako bit će i verzija sa dva reda sjedala i teretnom homologacijom. Opel Combo Life će se opremati trocilindarskim turbobenzincima te četverocilindarskim turbodizelašima. Uz ručni peto- i šestostupanski mijenjač u opciji je automatski osmostupanski, što je u klasi kompaktnih MPV-a raritet. Cijene najnovijeg Opela bit će objavljene do kraja mjeseca, a službena prodaja kreće na jesen.